Pa vidim pticu, nekakvu gusku i hrpu ljudi. Ne, dvije guske. I hrpu ljudi nekakvi. Baš uživa. Gle ovo. Gleju. Prekrasan. Daj mi još, daj mi još. Dobro. Ništa? Prekrasan je. Jesi sretan? Presretno. Nostalgija. Ovo je umorna. Gdje spava? Hej, fok. Da, to je bio Silver Skate festival, 10-dnevni zimski festival u jednom od najvećih i najljepših parkova u samom središtu grada u riječnoj dolini, grada Edmontona. Moram priznati da smo malo ostali razočarani jer sam na njihovoj web stranici u rasporedu vidjela hrpu aktivnosti, događanja i performera i glazbenika i svačeg nečeg, ali nekako vjerujem da smo se samo našli u krivo vrijeme, na krivo mjesto i da smo se mimo išli sa svim tim nekim događanjima, iako smo bili 2 dana za redom. Sve u svemu bilo je dobro, bilo je jako lijepo vrijeme, sunčano vrijeme, vidjeli smo dosta toga, družili smo se sa psima koji vuku saonice, jako nam fale naši psi pa smo se tamo zadržali 100 godina. Vidjeli smo kako oni kokice ne prodaju u onim kartonskim kutijicama kao kod nas, nego prodaju u nekim dugačkim, uskim vrećicama. McDonald's je dijelio besplatnu kavu. Upad je bio besplatan, a skupljale su se donacije, ali mislim da i neko naplaćivanje upada nije bilo uopće potrebno jer, budemo realni, znači imaš park koji se tamo našao u pravo doba godine da bude prekriven snijegom i da ti iz toga napraviš biznis. Tako da, oduševljavaju me Kanađani. I ništa, prošetali ste, vidjeli te prekrasne skulpture od leda, vidjeli manje lijepe skulpture koje su radili ljudi koji nisu umjetnici. Nadam se da će biti još ovakvih prilika i festivala i događanja koja ćemo posjetiti, vidjeti nešto novo, doživjeti nešto novo, posnimiti nešto. Stvarno se veselim novim izletima i jedva čekam proljeće i ljeto i nema i. Ako vam se svidio video, kliknite like. Ako želite nastaviti pratiti naše objave, kliknite subscribe. Ostavite mi komentare da li vam se svidio festival, što vam se najviše svidjelo, da li mislite da bi možda to kod nas moglo upaliti, da li vam se više sviđaju kokice u vrećici ili u kutijama. I ako imate bilo kakve sugestije i ideje što bi htjeli čuti od nas i vidjeti, slobodno stavite u komentarima dolje i potrudit ćemo se to realizirati.